Vodim vas iza kamera da vidite kako je izgledalo snimanje spota za novu pjesmu Tajna Kosova. Sve je počelo velikim izazovom. Trebalo je okupiti kompletan tim sjajnih statista, a za postavljanje same scenografije donijeli smo kamenje, svijeće, pijesak i svaki detalj je zahtijevao ozbiljnu organizaciju i mnogo truda da bi sve izgledalo baš onako kako smo zamislili. Snimanje je trajalo više dana u prostorijama jednog kulturnog centra. Najveći izazov sačekao nas je posljednje večeri kada smo snimali sve do zore. Za završne kadrove pravili smo posebnu atmosferu i postavljali svijeće u obliku Kosova i Metohije. Taj kadar spremali smo satima, nakon čega je uslijedilo detaljno čišćenje i odljepljivanje svijeća sa poda. Bilo je naporno, ali smo dali sve od sebe da svaki detalj bude savršen. Nadam se da vam se krajnji rezultat dopao onoliko koliko smo mi uživali dok smo ga stvarali. Obavezno mi pišite u komentarima kako vam se dopada spot i kakvi su vaši utisci. Ako ga još uvijek niste pogledali, požurite na moj YouTube kanal i poslušajte novu pjesmu.